Splićani su na ovim lokalnim izborima birali promjene, a novi splitski gradonačelnik već ranim jutrom se oglasio na društvenim mrežama. Dobro jutro najoptimističnijem gradu na svitu. Hvala na povjerenju, nećemo vas razočarati, Split je naš centar svita. Upravo u ovom tonu dočekao je sinoć i pobjednički rezultat. Dragi građani Splita, vi ste pobjedili. Svi vi. Vi koji niste za nas glasali, mi ćemo se truditi da dobijemo vaše povjerenje, da opravdamo vaše povjerenje i nikad nećemo dopustiti da vas itko proziva radi vaših političkih opredjeljenja. Ispred nas je velik posao i na tom poslu će biti grešaka, ali mi nikad nećemo napraviti neku grešku zato što želimo nešto za sebe i za svoje interese. Ako i bude neka od grešaka, to će biti isključivo greška jer smo se zaista i uvijek ćemo se boriti i zalagati za javno dobro ispred osobnog. Iako je uputio čestitke svom protukandidatu, naglasio je i kako je ovaj drugi krug kampanje bio izrazito neugodan. Ja nikad više ne bih želio da bilo koja politička kampanja bude takva neugodna kao što je bila ova. Grad Split je grad tolerantnih, civiliziranih, kulturnih i pristojnih ljudi i kao što smo danas vidjeli po rezultatima izbora, građani Splita su zaista odlučili da takav grad i u budućnosti bude. Mi smo za neke od svojih grešaka u prošlosti smo se ispričali i zatražili od građana oprost i ovi rezultati pokazuju da su nam građani oprostili. Kako je u kampanji najavljivao, Puljak je istaknuo kako će mu jedan od prvih poteza biti razgovor sa poduzetnicima, ali i s građanima, kako bi im se olakšalo da prebrode trenutnu krizu. Obratit će se i kako je najavio svim zaposlenicima Banovine, a odluku o tome što će se dogoditi s gradskim tvrtkama donijeti će se nakon revizije njihovog rada. Ovo pred nama je bio dug put. Ovaj put je trajao 13 godina. Možda nekima izgleda od vas da je to nekoliko mjeseci, ali to je trajalo 13 godina. Od prve kave u jednom kafiću u Pazdigradu, gdje su Natalija, Marijana i ja sjeli i razgovarali o tome kako ćemo učiniti da se sagradi škola u našem kvartu koja se sagradila, pa do danas. Na tom putu je sudjelovalo jako puno ljudi. I ja se sad želim zahvaliti svima, ali baš svima. Svima koji su podijelili jedan letak, svima koji su s nama gradili program, svima koji su širili ideje, svima, ali baš svima vam hvala jer ovo je i vaš uspjeh. Koalicije sa HDZ-om i Kerumom nema, jasno je naglasio Puljak, ali i njegovi zamjenici koji su već odredili na koje će poslove u Banovini staviti fokus. Kažu i kako im velika očekivanja građana neće otežati rad. Nismo se strogo podijelili, ali mislim da svi građani znaju da već više od 3 godine ja dosta detaljno pratim tu komunalnu priču grada, infrastrukture i da sam možda najbolje upućen od svih političara na sceni trenutno u gradu Splitu. Tako da to je nešto što je moj prioritet, da se grad dovede u red, ali i naravno bit će tu i drugih resora prema kojima ja pokazujem afiniteta. Mislim da će veći problem biti zadovoljiti moja očekivanja nego očekivanja građana. Tražim od građana da oni vrše što veći pritisak, da ovaj grad bude što bolji. Ajmo reći da je to kompletne financije grada Splita, gradske firme, organizacija, jer ja sam ipak radio u jednom velikom sustavu od 1500 ljudi, vođenje timova, znači da promijenimo cijelo razmišljanje grada Banovine, da promijenimo njihov pogled na rad, a to je da valorizirat ćemo stvarni rad, a ovo ostalo ćemo dalje vidjeti. Ne baš naprotiv, ja očekujem od svakog građana grada Splita da kad me zaustavi na ulici da mi kaže što ne valja, jer jedino tako kroz interakciju sa građanima možemo dobiti puno bolji Split što mi očekujemo. A ja im mogu obećati pošteni rad, transparentni rad i da će napokon znat zašto plaćao prirez. Podršku kandidatu svoje stranke došla je dati i Dalija Orešković, koja je istaknula kako su građani na ovim lokalnim izborima pokazali da su shvatili da je svaka vlast smjenjiva i da je u tome njihova moć. Ujedno su velikim strankama birači pokazali da ne žele više dopustiti da se lokalne zajednice drže u šaci jer nemaju vertikalu vlasti, poručila je Orešković. Jer složit ćete se sa mnom, država mora funkcionirati po određenim principima zakonitosti i pravednosti i ne može niti jedan grad biti kažnjen zato što na svojoj lokalnoj sredini nije odabrao političku stranku koja je
na državnoj razini na vlasti. Izlaznost u Splitu bila je 43,53%, što je manje nego u prvom krugu kada je bila 43,97%. Nevažećih glasačkih listića bilo je 2,90%. A ono što sad očekuje novog gradonačelnika je formiranje većine u gradskom vijeću. Posao mu neće biti lako, ovisit će o političkoj volji troje vijećnika Mosta i dvoje nezavisne liste Branke Ramljak. Puljak je više puta istaknuo da ako ne uspije u sastavljanju većine, spremanje na nove izbore. I ove godine već tradicionalno zastavu na vrh tvrđave podignuli su predstavnici kliških uskoka, ali ove godine uz asistenciju dvije učenica 8. razreda osnovne škole Petra Kružića. Simbolika cijela ovom dizanju od danas, ovog malo većeg stijega hrvatskog, kroz cijelu povijest Klis je itekako značajan za hrvatsku nacionalnu povijest, dolaska Hrvata, Trpimir spominje Klis kao krunsko dobro dinastije Trpimirovića, pa protosmalinski ratovi, svi značajniji velikaši, Šubići, svi su tu bili. E, svi su sanjali kroz kasniju povijest i do 19. 20. stoljeća burnih vremena, itekako se velika žrtva podnijela se za ovaj stijeg i puno ljudi je sanjalo. Evo mi smo, kažem, ta sretna generacija koja je najprije kroz Domovinski rat, kroz veliku žrtvu, došla do te zastave i danas, evo, blagoslovljeni u ovom miru Hrvatske države, dižemo ovaj stijeg i uživamo ovoj slobodi, kažem, za koju su mnogi kroz stoljeća propatili. A danas tu slobodu baštinimo i na ovaj način odajemo počast svima onima koji su za nju živote položili na oltaru domovine. Kad se stijeg hrvatski bio na Kliškoj tvrđavi, onda je Klis bio važan u hrvatskoj povijesti, a kad su se vijorile druge zastave, onda su bile i druge države. Klis ima iznimnu povijesnu važnost za našu domovinu, za naš narod i na ovaj dan smo željeli obilježiti Dan državnosti, taj toliko očekivani 30. svibnja koji je napokon postao i taj dan kada slavimo, kada je Dan svih Hrvata, ne samo u Republici Hrvatskoj, nego u dijaspori. Mi ovdje obilježavamo to svake godine, nastavit ćemo i u budućnosti. Hvala svima koji su ovdje došli, sve službe od Ministarstva unutarnjih poslova, Hrvatske gorske službe spašavanja, naših vatrogasaca, Kulturnog glazbenog društva Mosor, povijesne postrojbe. Svi smo se ovdje skupili na neki način ne samo obilježiti Dan državnosti, nego prisjetiti se svih onih koji su svoje živote utkali u našu budućnost i iz tog razloga smo, apropo budućnosti, pozvali dvije najbolje učenice iz osnovne škole Petra Kružića da simbolično podignu stijeg i da na taj način kažemo da ne razmišljamo o prošlosti, nego da gledamo i u budućnost. A budućnost Klisa su Hana Armstrong i Ivana Uvodić, čija izvrsnost u Kliškoj osnovnoj školi budi nadu da će naša budućnost biti ljepša, ali šalje važnu poruku, kaže Vetma, da budućnost nije počela i neće završiti s nama. Pa valjda su nas odredili po ocjenama i po zalaganju svaki dan u školi. Bilo je drugih učenika, ali eto, mi smo se volontirali. Dobro, je li vašoj generaciji jako bilo teško vidjeti dana učenje online, offline, škola, jeste, niste? Kako ste se snašli u cijeloj toj situaciji? Pa, nekad je bilo teže, nekad lakše, ali uglavnom sve je bilo okej. Okay. Koliko vam je ta online nastava pomogla, koliko odmogla zapravo učenje? Pa, meni je bilo isto, kada je obično. Ozbiljno. A tebi? Pa meni je neke ocjene podigla, neke su mi ostale, nije mi nešto posebno promijenilo prosjek, ali bilo je dosadnije doma ostajati nego se vidi sa prijateljima. Zavisi od učenika do učenika, većinom planiramo budućnost i idemo po tome. A upravo ovi mladi ljudi budućnost su općine Klist koja će i dalje u svom radu na njih i njihovo obrazovanje stavljati kao i do sad poseban naglasak. HDZ-ov Blaženko Boban nastavlja svoj rad na poziciji splitsko-dalmatinskog župana. Odlučili su tako građani davši mu povijesnih 60% potpore glasača koji su izašli na izbore. Ne samo da je to daleko najbolji rezultat, nego je ovo povijesni rezultat za splitsko-dalmatinsku županiju. Po prvi puta je u splitsko-dalmatinskoj županiji kandidat za župana dobio 60% u odnosu na svog protivnika, odnosno protukandidata 40%. U broju glasova gotovo 30.000 glasova. No, u pobjedi se ne uzvisi, u porazu se ne ponizi, nego nastavi dalje raditi za ono
zašto ste građani izabrali. Zato mi dopustite da najprije zahvalim Bogu dragom na energiji i snazi koju mi daje, na mojoj obitelji s kojom imam podršku već evo punih 16 godina, od srca im hvala baveći se ovim poslom. Hvala iznad svega svima građanima koji su dali meni povjerenje i u prvom i u drugom krugu, od srca im hvala. Ali isto tako pozdravljam i hvala i biračima koji su izišli i mom protukandidatu dali glasove. Ja sam i njihov župan od sutra. I njemu hvala na korektnoj i fair borbi u drugom krugu, od srca želim. Zahvalio je splitsko-dalmatinski župan Blaženko Boban i HDZ-u te svojim zamjenicima. Iznad svega želim zahvaliti članstvu HDZ-a, najjačoj, najmoćnijoj stranci u splitsko-dalmatinskoj županiji. Ali ovoj mladosti dopustite meni jedan veliki aplauz. Hvala vam mladosti. Vi znate da u mom timu su Ante Šošić kao dožupan, koji je već sada bio dožupan, ali i nova mlada snaga, gospodin Stipe Čogeljan. Zbog toga, jedan aplauz za njih. Osvrnuo se i na rad svog dosadašnjeg zamjenika Luke Brčića. Da jedno iskreno, ljudsko i prijateljsko i toplo hvala kažem Luke Brčiću, do sadašnjem dožupanu u 4 mandata. Dragi Luka, hvala ti od srca na svemu što si napravio za našu županiju. U stranačkim prostorijama HDZ-a u centru grada Splita nije izostalo ni slavlje uz pjesmu i tortu. U čast pobjedi Blaženka Bobana koji ostaje na mjestu splitsko-dalmatinskog župana. Ipak HDZ-ov Blaženko Boban već je najavio nove radne pobjede. Idemo zasukati rukave, nastaviti s projektima koje smo započeli i dovršiti projekte koji su u fazi dovršetka, a pokrenuti neke nove o kojim ćemo imati vremena u narednih dana govoriti. U splitskoj bolnici ponovno je nestašica krvi. Nedostaje svih krvnih grupa, ali su najpotrebitije krvne grupe A i nula. U ova dva mjeseca treći put, nažalost ono je bilo prvi put iza Uskrsa, 3 dana smo bili, pa onda smo sad 13. i 14. svibnja i evo danas 1. lipnja. Nije da je smanjeno darivanje, nego je povećana potrošnja. Tako da i u prošlom mjesecu smo potrošili 1700 doza, u svibnju 1811 doza. Znači potrebe su nam iz mjeseca u mjesec veće, tako da naprosto, evo, ne mogu sad reći da su organizatori Crveni križ nešto kriv, da nema akcije i tako to i da je slabiji odaziv, nego naprosto više treba. Najviše nam nedostaje nule ja, kao i ranijih puta, i pozitivne i negativne. Evo, B i ja, B nije nikakav problem i ko god ima takvu krvnu grupu, dobit će ono koliko treba. Međutim, nula ja, ali one su najučestalije krvne grupe, zato nam one i najviše nedostaju. Pretpostavka je da je cijela situacija s pandemijom usporila dolazak pacijenata u bolnicu. Onkološki pacijenti su pod jako teškom agresivnom terapijom da bi zapravo izliječili svoju osnovnu bolest, onda trebaju krv kao potporu u tom svom izlječenju, tako da imamo jako puno zahtjeva sa onkologije, sa hematologije, nažalost i male djece, sve veći broj. S druge strane, počele su se operacije odvijati, želimo da tih operacija bude što više i žao nam je kad moramo nekoga i odbiti. Nažalost, danas smo morali jer nismo naprosto mogli osigurati dostatne količine,
ali i trend je u cijeloj Hrvatskoj da svi više trošimo i da nemamo dosta. Kako bi se prikupilo što više doza krvi, odjel za transfuziju bit će otvoren u sljedeća dva dana sve do 18 sati, a i kasnije. Organizirat će se i terenska akcija na Hvaru. U neka stara doba, kad je neko vaš bio ili povrijeđen, se išao operirati, pa bi se javila rodbina i prijatelji i pomagali su. Ne možemo više samo prepustiti nekim dobrim ljudima koji će davati za nepoznatog primatelja. Moramo naprosto dodatno se angažirati da ljudi ne bi čekali te operacije. Evo sad, kad ova korona bar malo popustila, hajmo sve te zaostatke nadoknaditi da ljudi ne čekaju svoje operacije i ovi svi drugi koji su inače kronično bolesni, a trebaju. Oni mogu pristupiti, postoje pravila svjetska i evropska koje primjenjujemo u Hrvatskoj. Od svakog cijepiva treba svake doze cijepiva treba proći bar 48 sati. Ako ima kakvih problema, nus pojava, onda se malo odgađa na 7 dana, ne više. Jedino ako se neko slučajno cijepio kineskim cijepivom, onda je odgoda 14 dana. Sva ova druga cijepiva u Hrvatskoj, odgoda je 48 sati. Situacija će se pratiti do petka, u slučaju da se ne prikupi dovoljno doza krvi, akcije će se nastaviti i dalje. Pjesma i ples na otvorenom uz klauna Šarenka i poseban program za djecu. Otvoren je tako društveni centar Klis na radost svih građana. Super je što imamo ovakve projekte koji nas nekako dovode u situaciju da ne razmišljamo samo o onoj sintagmi Smart City, nego evo sad idemo na taj Happy City da se ljudi što više druže unatoč pandemiji, odnosno sad je već to završetak nekakav, nadamo se. I ovakvi projekti nas zapravo zbližavaju i općina Klis u tome već dugo sudjeluje i dalje će se aktivirati po pitanju apliciranja na ovakve fondove. Europski socijalni fond je idealan za ovakav tip projekata. Radi se o otvaranju društvenog centra Klis, koji je zapravo centralni događaj projekta Klis u centru partnerstvo za aktivnu zajednicu, projekt koji je sufinanciran iz Europskog socijalnog fonda. Nositelj projekta je dobrovoljno vatrogasno društvo iz Klisa, partneri su općina Klis, Narodna knjižnica i čitaonica iz Klisa i udruga Mi iz Splita. U sklopu projekta sufinanciranog iz europskih fondova obnovljen je dom Jozo Buliga. Ne samo infrastrukturno da ga uredimo, nego i da njemu damo nekakvu smisao, da damo nekakav sadržaj i da postoje nekakve aktivnosti tu. I to smo uspjeli kroz ovaj projekt. Zahvaljujem i dobrovoljnom vatrogasnom društvu koje je nositelj i udruzi Mi iz Splita, svima onima koji su dali svoj obol. A ovdje će se događati dosta toga. Dakle, od radionica za one najmlađe do nekakvih aktivnosti za one najstarije. I mislim da ćemo time doprinijeti da se svaku u općini Klis osjeća dobro, bez obzira na bilo koju opredjeljenost, izbori su prošli, čekamo sad 4 godine, tako da mislim da je sve skupa ovo lijepo za vidjeti. Cilj ovog projekta revitalizacija je prostora u javnom vlasništvu i njegovo stavljanje u službu zajednice, kako bi se lokalno stanovništvo moglo uključiti u njezin društveni život. Naš čekaju aktivnosti kroz 5 programa, mirovina nije mirovanje, volontiranje u zajednici, stvaranje znanja i vještina. Dakle, tu je sada nebrojeno još puno aktivnosti koje nas čekaju. Ono što je još dobro, što ovaj projekt zapravo pušta na maštu organizatorima. Mi jesmo, kada smo projekt prijavljivali, rekli neke od aktivnosti koje ćemo održati, ali doista provedbena tijela, odnosno u ovom slučaju Nacionalna zaklada za razvoj civilnog društva je otvorena i za različite dodatne vrste aktivnosti koje mi nismo prvotno prijavili u projekti. Zapravo to nam omogućava da slušamo puls zajednice. Ono što naši stanovnici žele nam mogu doista predlagati, pisati na službeni mail i na telefon društvenog centra i predlagati svoje aktivnosti. Jedna od aktivnosti bit će vezana i uz Narodnu knjižnicu Klis. U okviru ovog projekta knjižnica je partner. Sudjelovat ćemo kroz niz aktivnosti, ali nama najvažnije je spomenuti knjižnicu pod krošnjama i pisci s klupe, gdje ćemo imati 4 gostovanja zapravo važnih hrvatskih književnika, što mlade scene, što nešto iskusnije. I imat ćemo likovne radionice, pričaonice, edukacije u smislu tečaja engleskog jezika za djecu i odrasle i tako. Sudeći prema odazivu djece i roditelja prilikom otvaranja, interesa za događaj u sklopu ovog projekta ne nedostaje. Zaduženi smo za party, pripremili smo jedan party pod nazivom Dance and Fun Magic Show koji uključuje interaktivnu zabavu, sa dosta trikova, igara, plesa, glazbene animacije i pripremili smo 1-2 gosta iznenađenja koji će obradovati djecu u toku programa, tako da se nadamo da ćemo se svi zajedno dobro zabaviti.
veselja, zabava i druženja. Tako na Klisu neće nedostajati sljedećih godinu i pol dana koliko će trajati ovaj projekt. Tijelovo punim nazivom Svetkovina presvetog tijela i krvi Kristove katolički je blagdan. Slavi se u četvrtak poslije Svetkovine presvetog trojstva, a u Hrvatskoj je neradni dan. Svetkovina tijelova, odnosno Svetkovina tijela i krvi gospodina našega Isusa Krista, u biti je središnji izričaj vjere u Božju prisutnost među nama. Kao kršćani vjerujemo da Bog nije daleko, nego da je blizu. Ispovjedamo vjeru da je Bog radi nas i radi našega spasenja učovječio se, postao čovjekom u Isusu iz Nazareta i da je Isus na otajstven način od trenutka posljednje večere svoje muke, smrti i uskrsnuća zapravo prisutan među nama u Euharistiji. Tu vjeru ističe katedralni župnik Ante Mateljan, crkva izražava na tri načina. Jedan način je kroz sam sadržaj vjere, definiranje tog sadržaja je da je Isus prisutan osobno, tvarno i bitno ili substancijalno u euharistijskim prilikama. Drugo je da naš odnos prema Kristu u euharistiji se zove zahvaljivanje. Naše slavljenje euharistije mise je u stvari zahvaljivanje za ono što nam je gospodin dao, darovao. Uostalom, svatko od nas kad primi dar, valjda ima potrebu da i uzvrati na taj dar. Treće je poslanje ili poziv kršćana da tu vjeru svjedoče u svijetu. Zato euharistija na današnji dan se časti također i euharistijskim procesijama. Procesije koje nisu ništa drugo doli svjedočanstvo vjere pred ostalim ljudima. Istaknuo je i u kakvom svijetu živimo. I živimo stvarno u svijetu gdje moć cinizma, ruganja je dosegla nekakve strašne razmjere i čini mi se da je tim više potrebno da kao kršćani, kao vjernici i posvjedočimo svoju vjeru, ali isto tako i da branimo svoje dostojanstvo. Današnji dan, Svetkovina tijelova, za nas vjernike je okosnica svakodnevnog življenja naše vjere, jer zapravo živjeti vjeru znači biti trajno u Božjoj prisutnosti, a to činimo ne samo u zatvorenom prostoru klanjajući se gospodinu, nego to činimo u javnom prostoru, to činimo kao osobe koje su u zajedništvu s drugim ljudima. Današnji dan, neovisno radi li se o vjerniku ili ne, ističe katedralni župnik Don Mateljan, je blagdan. Ima smisla i to da je današnji blagdan ujedno i za sve ostale ljude blagdan, dan svetkovanja i dan poštivanja. Poštujući Boga, poštujemo i druge. Znate, ima jedna stara uzrečica koja kaže ko se baca kamenjem u nebo, pada mu po glavi. Ili, malo grezije rečeno, ko pljuje u nebo, vraća mu se. Onaj ko sklopi ruke i zaziva Božji blagoslov i primit će ga. Euharistijska procesija običaj je na blagdan tijelova. Prvenstveno običaj je euharistijska procesija, dakle tijelovska procesija. Mi ovdje ćemo napraviti kratku procesiju iz same katedrale na peristil, gdje će biti poslije večernje svete mise koju u 19 sati predvodi otac nadbiskup, gdje će biti blagoslov s presvetim otajstvom. Drugi značajan običaj je izloženje presvetog otajstva u crkvi. Do 7 sati na večer moći će se doći u crkvu, pomoliti, zahvaliti Bogu, preporučiti i učiniti taj jedan gest vjere koji je, čini mi se, potreban svakome vjerniku danas. Prva tijelovska procesija održana je u Kolnu 70. godina 13. stoljeća, a taj se običaj raširio po mnogim katoličkim zemljama u 14. stoljeću. U procesiji svećenik nosi posvećenu hostiju dok puh pjeva, moli i nosi cvijeće.